Iz poslanice Galačanima. Kada dođe punina vremena, odasla Bog sina svoga. Od žene bi rođen, zakonu podložan, da podložnike zakona otkupi, te primimo posinstvo. Zamislite samo iz ovih riječi kako se možemo vratiti u povijest utjelovljenja Sina Božjeg. I sred pogleda na povijest utjelovljenja, kako se potom da promatrati čitava povijest života Sina, koja dovodi u konačnici k spasenju brojne duše. Danas posebno duše iz čistilišta. Iz vatre pročišćenja, iz nemoći promatranja, iz stvarnosti istinskog proživljavanja. Te duše kojima gotovo malo nedostaje da bi uživale u stvarnosti apsolutnog savršenstva, uživanja u potpunoj pravednosti, sred ljepote živog Boga koji je istinska ljubav. Posebno danas želim naglasiti i potaknuti vas na dublje promišljanje o tom kako je naš Bog čista i svježa ljubav. Dajući Sina svog, dao je dovoljno objašnjenje kako nas voli, kako nas želi k sebi, kako ima pravi cilj za nas. To je mogla samo ljubav. Da, od žene bi rođen, od žene koja ga je do samog križa pratila, od žene koja je sve to pohranjivala u svom srcu i mač boli otrpila, od žene. Ostaje nam da istinski primimo posinstvo, da prigrlimo stvarnost vječnosti, da uzvjerujemo i s blagom duša koje su na današnji dan na putu k nebu iz čistilišta prispijemo k ljepoti neumrla blagoslova.